Poštovani gledatelji, dobrodošli u Agro svijet. Eto, prošao je Sveti Vinko s kojim je započela nova vinogradarska godina i krenula je, naravno, rezidba. Sveti Vinko se više obilježava u kontinentalnoj Hrvatskoj, ali i u Dalmatinskoj Zagori. Zato svi vi koji imate lozu, krenite naravno u rezidbu, a vi koji je nemate, krenite odmah u sadnju, bar dok još možete. Mi smo nazočili jednoj sadnji u Medvidbadu na otoku Hvaru. Stoga vam donosimo jednu lijepu, afirmativnu poduzetničku priču. Vrijeme je za sadnju, ali ne bilo kakvu. U ovom slučaju oko 6000 loznih cijepova plavca malog na mikrolokaciji Medvidbad, južna strana općine Jelsa između zavale Ivana Dolca. Tu se oduvijek uzgajala loza plavac mali pa je sada ponovo vraćena u zemlju kojoj i pripada. Rečeno je tijekom sadnje na oglednom vinogradu, odnosno zajedničkom projektu Francesca Dubokovića i udruge Plavac mali Zagreb. Sadnji su nazočili njihovi prijatelji, vinogradari i vinari. Udruga Plavac mali zajedno sa Franceskom danas usađuje sadnice plavca malog na lokaciji Medvidbar, koji će, kad stase ove sadnice, postati ogledni primjerak ekološke proizvodnje plavca malog na ovim prostorima. Koristim priliku da se zahvalim svima prijateljima, vinarima, poznatim i udruzi Plavac mali što su došli ovdje na neki način obilježiti ovu sadnju i zajednički projekt, nastavak zajedničkog projekta sadnje. Jeste se umorili, gospodine Mivica? A nisam, pa ste, ja sam ipak vinogradarstva 25.000 trsa, tako da, evo meni rekreacija. Ovo je već normalni posao, navika. Je, ja sam već u puno kondiciji. Što kažete za našega Franu, došli ste mu dati malo ruke? A u svakom slučaju, evo mi vinari, vinogradari smo vrlo solidarni, kod nas vlada veliko zajedništvo, u svakom slučaju taj dobar težački duh i običaj uzajamne solidarnosti treba zadržati. Što ovo imate na nogama? Ovo su za uvijek, znači ovo je jedan komad robe koji sprečava ulaženje ovoga sitnoga pijeska i ovoga žala u cipele. To zna biti vrlo neugodno. Da bi se takva jedna pojavnost spriječila, onda se rade ove za uvijek. To su radile naše majke, stare žene koje bi servisirale težake. Frane, kako se to reče u dijalektu? Za vojci. Tradicija, no? Tradicija je, moram reći da smo ovako u razgovoru došli do toga da je, evo, pošto su danas bager i strojevi došli, zamijenilo su te neke običaje i radove teške koji su bili, ali u spomen i tako u čast tom cijelom postupku i teškom mukotrpnom radu napravile se udruga te zavojke da i time obilježimo ovaj cijeli proces i postupak. Ovdje se od uvijek i moj otac, moj djed je uzgajao plavac mali koji jedino ovdje je bilo to crno poznato crno vino koji je diljem Hrvatske, odnosno diljem Jugoslavije ondašnje, dobijalo nagrade kao jako kvalitetno vino. Mislim ovaj plavac mali, osobito s ovog područja, da ima budućnost, jer je ovo vino izuzetne kakvoće. Kvalitetno je, gusto je i pitko je. Mislim, i to je Bogom dano područje koje je ovdje prema suncu je okrenuto. Kažu da je odavde i počela zaštita vrhunskog položaja plavca malog. Znači, tako kažu stariji, da je, znači, ovo srce hvarskog vinogradarstva i vinarstva. Moram reći da je ovaj projekt u stvari na neki način iz dva dijela. Jedan je koji sam sadio sa poljoprivrednom zadrugom i to je sađeno 2009. 2010. I to je cirka 7000 loza. I sada ove godine se sadi 6000 loza u suradnji sa udrugom Plavac mali. Sadnice su u stvari, to je certificirani bezvirusni sadni materijal po preporuci profesora Maletića i Peća sa Agronomskog fakulteta iz Zagreba. I sam Duboković je stručnjak s praksom nekadašnjeg rada u Dalmacija vinu i poljoprivrednoj zadruzi Cvirče, tako da za tretiranje ekoloških nasada neće biti problema. Zajednički cilj njega i udruge jest vrhunska kakvoća i brendiranje plavca malog kao najvećeg domaćeg vinskog bisera.
ova podloga kakva je izazvala je znatiželju ino partnera. Kinesko tržište i rusko su potencijalni naši kupci u narednom periodu. Samo se bojim uz njihovu veliku želju da ćemo u početku imati jako male količine, ali budući da se radi o vrhunskoj kvaliteti, bit će mi u malim dozama dovoljno. Je li Plavac Mali jedan najprepoznatljiviji, jedan pravi vinski brend? Plavac Mali je hrvatski biser, hrvatski dragulj. Ono što su nam svojatali Amerikanci i Italijani, konačno je došla istina na svoje mjesto. Nakon što je dokazano da je Plavac Mali autohtona hrvatska sorta, a to možemo zahvaliti profesorima Pejiću, Karoglanki i Maletiću, koji su dokazali DNK metodom da je to hrvatska sorta koja je po cijelom svijetu polučila rezultate, ali sad imamo ono što se kaže svjetski brend i bili bi ludi da to ne iskoristimo. Na koji način istupate van Hrvatske? Kako ste prepoznati? Van Hrvatske smo prepoznati na način da smo 2009. izdali 7000 primjeraka knjiga o Plavcu Malom, gdje je taksativno navedeni svi proizvođači i vinari Plavca Malog. Radi se o hrvatsko-engleskom izdanju, tiskano je 7000 primjeraka i to je bila okosnica za prošlu godinu gdje je pokrenut prijevod na ruski kako bi pokrili dva najžešća interesantna tržišta. Rusi nam se javljaju kao novi partneri, jer imaju veliku želju što kroz turističke posjete, a još više u dvosmjernom prometu da im se u ekskluzivnim njihovim prodavaonama ponudi optimalna kvaliteta, ne pitaju za cijenu, ali žele imati špicu. Da ne bi gubili vrijeme, drugi tjedan očekujemo ponovo dolazak gospođe Svjetlane Pavlovskaje koja je pokrenula tu priču i nadam se da ćemo do kraja prvog kvartala doći u poziciju da potpišemo ugovor sa njima. Udruga kao neprofitna organizacija osnovala je 2007. profitni dio Grozd Plavac Mali, tada prvi vinski klaster u Hrvatskoj. Do sada broji 23 članice, od kojih je 12 vinara iz Dubrovačko-neretvanske županije i Splitsko-dalmatinske županije. Zatim Agronomski fakultet, Institut za jadranske kulture i melioraciju krša Split, neke novinske marketinške agencije i nekoliko proizvođača bačava i čepova, a sve s ciljem konkretne podrške i pomoći svim proizvođačima Plavca Malog. Tako da u ovom momentu je zaokružen ciklus da svi vinari imaju mogućnost kroz rad Grozda da postignu benefit na način kod certificiranja, ono što je koštalo svakog pojedinca 15.000, za 20.000 su dobili njih 16 certifikate. Udruga sa svoje strane od prikupljenih donacijskih sredstava ta sredstva reinvestira ili u nove sadnice ili u pokretanje stručnih putovanja sa osnovnom idejom da se približi potencijalni novi štovatelj i ljubitelj Plavca, da mu se prikaže na kojim nasadima nastaju ta vina i da se uvjeri da to vino, svaka kap je isplativa iz tri razloga. Prvo, što je dokazano da je Plavac Mali žestoki antioksidans i svim srčanim bolesnicima preporuka 2 deca Plavca na dan produžujemo život. A drugo, u normalnim količinama, sa pravom spizom i sa pravim vinom, bolje, veselije i dulje se živi. Ovakav položaj i ovako mjesto s kojeg će ta crno vino izaći van, ta crvena krv, sa najboljeg, tako rekoč, položaja na ovom dijelu Hvara, zajedno sa Ivanom Dolcom, da ga znamo pripremiti, uz profesore odnjegovat, tehnološki napraviti i da ga onda probamo i plasirati po cijeni koja je ne samo kompetitivna, nego u stvari Plavca Malog nema nigdje, nego samo u Hrvatskoj. Dakle, to je jedna konkretna pomoć, jedna logistika. Pa tako je, to bi trebalo biti jedna nit vodilja ostalim vinarima u Hrvatskoj, ujedno da se i stvori uz to brendiranje što treba postati, treba i napraviti jednu, mi smo dali jedan prijedlog da bude Dalmatian quality. Znači da idemo sa kvalitetom koja će biti prepoznatljiva. Neće biti standardizirana, ali ispod određenih karakteristika ne bi smjela
biti niža. Do sada se malo radilo na pozicioniranju vina Hrvatske općenito, no i to se pokrenulo udruživanjem vinara s namjerom formiranja vina Hrvatske. U sinergiji sa sektorom turizma, u čemu je Istarska županija najviše napravila, pa sada tim putem kreću i druge vinogradarsko-vinske regije, počevši od Slavonije pa do Dalmacije, ističe Bohač. Taj dio Slavonije, koju neka istraživanja govore da bi bilo pametno da se zovemo Hrvatsko Podunavlje, iz razloga što nas u svijetu brkaju sa Slovenijom ili Slovakijom, a da taj dio, taj kontinentalni dio Podunavlja, Panonske Hrvatske, je savršenstvo od teroara, od klime, neponovljivo. I ostala je sad ovaj naš biser, Dalmacija, gdje svakako trebamo ići pod ruku i sa turizmom, a i sa onom što svijet danas prepoznaje, a to je zaštita kulturne baštine. Mi smo dio hrvatske baštine, svjetske kulturne baštine i od samo ovog područja i starogradskog agara i od svih ovih naših, od Šibenika. U priču se uklapa Plavac Mali. Da, pače, to je ono što u stvari može biti perjanica i jedna dobra osovina koja će cijeli taj zajednički enogastro doživljaj dati kompletnu sliku. Klaster da bi opstao mora imati jedan suport, ali mi probamo plasirati vina tamo gdje već naši vinari nisu prisutni. Znači na nekakve kongrese, imamo još nekakvih novih ideja gdje će klaster probati to napraviti, a i jedan od tih prihoda su i nekakvi alternativni programi koji idemo sad zajedno sa Kemijsko-tehnološkim fakultetom gdje idemo gdje je povezanost znanosti i malog i srednjeg poduzetništva. S tog osnova smo konkurirali na jedan IPIN program i nadamo se uskorom pozitivnom rješenju. Ja po prirodi uvijek volim onu starinsku reći, bolje reći evo me nego di sam. Planovi su veliki, da tako rečem svjetski, znači mali Plavac za velika vina i za veliki svijet. Evo prije dva dana je baš na ovom dijelu posadio i par loza predsjednik Tade International Group iz Kine, jer je u suradnji s Badelom planiraju, odnosno osnovana je zajednička joint venture tvrtka koja će se baviti uvozom vina iz Hrvatske, a posebno mu se svidio Ivan Dolac, Barik, tako da je htio doći na lice mjesta vidjeti kakvi su to položaje. Koje i su oduševio se, tako? Pa je, baš je bio. Dakle, za neko buduće trženje možemo kazati problema nema. Pa mislim da ga nije bilo ni do sada, a da će od sada i ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, da će on postati, imati svoje mjesto kako i zasluži. Istina jest da je sorta Plavac Mali, ili kako kaže Frane, igrom riječi, mali Plavac za velika vina, ali i za veliki svijet. Jer čuli smo, žele ga Rusi i Kinezi. Njima izgleda ne smeta što nema količina koje bi njih zadovoljile, jer za njih je primarna kvaliteta proizvoda. Stoga članovi udruge mogu na koncu ovog druženja s razlogom zapjevati svoju himnu, da te mogu pismom zvati, jer oni su zaista dozvali svijet u medvid bad i lijepu našu. Da te mogu pismom zvati, ja bi piva ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi Nikad sam! Na tragu Plavca Malog nastavljamo s emisijom dalje. Donosimo izvješće o novoosnovanom udruženju vina Dalmacije. To udruženje vodit će računa o Plavcu Malom i drugim dalmatinskim sortama i vinima, a radit će, djelovat će u sinergiji sa Nacionalnim hrvatskim vinskim udruženjem. Nedavno je u Županijskoj gospodarskoj komori u Splitu osnovano udruženje vina Dalmacije s ciljem promocije vinske sorte Plavac Mali.
unapređenja proizvodnje i kvalitete te i drugih sorata i vina, kao i stvaranja uvjeta i poticanja izvoza, te naravno razvoja vinskog turizma temeljenog na proizvodnom sortimentu članova udruženja. Skupštini je nazočio veliki broj dalmatinskih vinogradara i vinara, ali i šire, a izabrana su tijela izvršni i nadzorni odbor i predstavljen program rada. Evo izjave prvog predsjednika novoosnovanog udruženja vina Dalmacije. To udruženje na današnjoj osnivačkoj skupštini je bilo 39 članova, praktično iz cijele Dalmacije, znači tri vinogradarske regije, podregije Dalmacije, sjevera Dalmacija, Dalmatinska zagora i srednja južna Dalmacija. Vidjeli ste sami da je odaziv bio, bili su predstavnici krovne udruge, jer već na razini države postoji krovna udruga Vina Croatia, tako da smo mi praktično sad dio krovne udruge i tako su bili i predsjednik i potpredsjednik, odnosno budući potpredsjednik krovne udruge. Što je razlog? Brendiranje, višak vina, aktualna problematika? Pa, ja bih rekao da je puno je razloga i mislim da smo, da grubo je govoriti, ali da već dosta i kasnimo sa ovom potrebom, odnosno potreba je na terenu već bila evidentna davno prije, od samog što ste vi rekli brendiranja do samog marketinga, jer ono što sam ja rekao malo na početku samome u uvodnome, da će nam biti jedan od zadataka danas možda najvažniji udruge marketing i plasman vina, kako, ja bih rekao, i marketing i u Hrvatskoj, a još više marketing i prema vani, jer vina je sve više u podrumima, novi vinara je sve više, dolaze na rod novo posađeni vinogradi i sve to treba prodati, ali ono što moramo biti svi svjesni, i to je, zato je važno da se ova udruga osnovala, da se ljudi nađu na jednom mjestu i da popričaju o onome što je problematika najvažnija, najvažnija kvaliteta. Treba dignuti kvalitetu, treba kvaliteta biti neupitna, a onda možemo govoriti o svim ovim drugim elementima i drugim potporama, jer ne možete prodati nešto što nije kvalitetno. Ne možete ni doma više, ne možete ni vani. Ali u svemu tome treba kao i u Hrvatskoj dignuti, ja bih rekao, i kulturu potrošnje vina. Na koji način će udruga djelovati, na koji način, evo, mislite to sve ostvariti? Udruga ima svoja tijela, najvažnije tijelo udruge je izvršni odbor koji broji 9 članova u kojem su predstavnici svih ovih regija i ono je ključno radno tijelo udruge i ono treba definirati i program jasno u suglasnju sa krovnom udrugom i raditi na provođenju programa, tako da mi planiramo već drugi tjedan osnovati, ponovo napraviti sjednicu prvog izvršnog odbora, praktično i dati sami sebi zadatke operativne kako dalje i na koji način dalje u prezentaciji i same Dalmacije kao vinske regije, pojedinih sorti i plavca i pošipa, odnosno naših vina koja se proizvode tu. Novoosnovano udruženje vina Dalmacije podržali su i predsjednik i potpredsjednik nacionalnog udruženja na nivou Hrvatske. Mislim da je danas izuzetno bitan dan da smo došli do udruženja proizvođača vina na regiji Dalmacija, jer to je jedan od stožera projekta Vina Croatia, to znači vinske Hrvatske, jer ta arhitektura ne bi bila završena da nije bilo Vina Dalmacije. S obzirom na kulturu, s obzirom na proizvodnju i na autohtone sorte koje Dalmacija danas posjeduje. Cilj znači udruživanja Dalmacije da zajedno sa ostalim regijama Istrom i Podunavljem, odnosno Slavonijom, razvija lokomotive na tržištu van Hrvatske i smatram da ćemo kroz Vinsku Hrvatsku i kroz ova naša udruženja na regijama uspjeti u kratkoročnom razdoblju izbrendirati Vinsku Hrvatsku, odnosno i same regije, a to znači da ćemo u svakom slučaju početi, odnosno mi smo već započeli ispisivati slova na vinskoj mapi svijeta. To je put sada prema znači drugim tržištima, odnosno novim tržištima i novim potrošačima. Kako pomoći, dakle, boljem brendiranju i trženju, jer kažu da ima viška vina? Točno, danas Hrvatska ima po našim procjenama između 15 i 20 milijuna litara. Mi smatramo da kroz Vinsku Hrvatsku moramo raditi na edukaciji potrošača, odnosno da moramo raditi na kulturi potrošnje vina, da moramo koristiti sinergiju kroz turizam, odnosno i na temeljima analiza koje smo napravili i sami procesa imaginacije, ispričati novu priču o destinaciji Vinske Hrvatske, odnosno regijama Dalmacije, Istre i Slavonije, odnosno Podunavlju. To su znači osnovne komponente za marketinšku komunikaciju na drugim tržištima i smatram da ćemo poglavito
vrlo brzo doći do onog imidža i one vrijednosti kada će vinska Hrvatska biti prepoznata kao stvarno zemlja, ne samo sunce, mora, nego i vina. Ako pričamo o udruzi koja je danas osnovana, prije svega ona mora nositi imidž teritorija. Znači, bez pojma Dalmacija u svijetu vina Hrvatske, mi ne možemo ići naprijed. I ovo ovdje što se je danas dogodilo je zapravo jedan nužan korak u strukturiranju naše vinske priče i zapravo građenja priče Hrvatske kao vinske zemlje. Svi smo mi u nekom procesu odrastanja, pri tome mislim na nas proizvođače. I naši teritoriji, nesumnjivo, su jako važni u našem konačnom proizvodu. Niko od nas ne može napraviti veliku vinsku priču ukoliko iza njega ne stoji teritorij. Tako da i najbolja dalmatinska vina jednostavno trebaju strukturalni suport javnog sektora kroz, ajmo reći, jedan vrlo konkretan plan koji ćemo morati u sljedećih nekoliko godina provesti. Pred nama su jako, jako velike promjene kojih možda ljudi nisu ni svjesni. Znate, doći će novih vina na naše tržište i naša vina koja nisu standardizirana imati će problema u pozicioniranju. Ne samo u odlasku na vanjska tržišta, nego i očuvanju pozicije na domaćoj sceni. Tako da, ja mislim da je ovo što se danas dogodilo strašno važno. Postoji masa različitih ideja, vjerojatno ste i čuli danas, no kroz jednu ovakvu centralnu dalmatinsku udrugu te ideje će se iskristalizirati, one će ući u taj, ajmo reći, puzzle ili sliku nacionalnog programa koji mi provodimo. Naravno da se i nacionalni program provodi na način da se prije svega izvlači ono po čemu smo jaki, po čemu smo jedinstveni. U tom smislu, Plavac Mali iz Dalmacije, koji je dobro napravljen, apsolutno je prioritet rada ove udruge. Dakle, koliko razumijem, osim rada na edukaciji, na još većoj i boljoj kakvoći, dakle, na trženju vi ćete, dakle, pokušati djelovati i vezano za ostvarivanje određenih projekata potpora. Jeste li možda i o tome govorili? Ma, pazite, nacionalnom udruženju je strašno potrebna jaka Dalmacija. Znači, Istra već ima strukturiranju u Istru, Slavonija se organizirala kroz novu udrugu i ovo ovdje danas je jedan logičan korak. Sigurno je da će krovna udruga, znači nacionalna, prosljeđivati sve moguće informacije koje se tiču onih programa gdje se može doći do nekoga novca, ali ono što je najvažnije je da se naša energija jednostavno iskoristi u najboljem mogućem pravcu. Mislim da je preveliki značaj Dalmacije da ona ne bude u tom vlaku dovoljno zastupljena. Mi svi moramo, ono, kao što smo i na početku rekli, kroz naše autentične proizvode postići veću cijenu. Znači, smisao ovoga je da ljudi koji se bave proizvodnjom vina žive bolje i da za svoj trud dobiju normalan novac, otprilike u istom nekom omjeru kao što to dobiju naši kolege u susjednim zemljama. Svoje ciljeve će udruženje ostvariti putem planiranih djelatnosti, a to je okupljanje vinara pod regije, njihovo strukovno povezivanje te stručno i profesionalno usavršavanje članova, promicanje i uvođenje novih tehnologija u proizvodnji vina i stvaranje zajedničkog standarda kvalitete. Zatim unapređenje zajedničke promidžbe vina na domaćem i inozemnom tržištu, aktivno sudjelovanje u predlaganju zakonske regulative iz područja vinogradarstva i vinarstva i sve druge djelatnosti koje pridonose ostvarivanju ciljeva utvrđenih statutom udruženja. A sve će to u konačnici rezultirati dobrom ulaznicom za spomenuto svjetsko i europsko tržište. Upravo zajedno. Znači, svi stakeholderi koji jesmo u tom procesu stvaranja brenda vinske Hrvatske imamo zadaću i oni tu zadaću sad moraju implementirati na regiji kako bi ta lokomotiva, recimo sa regije Dalmacija, Plavac Mali, povukla sve druge autohtone sorte na tržišta. Što je interesantno, mi kad odlazimo na prezentacije vani, kad pokušavamo probiti nova tržišta, jako teško u tome uspijevamo. Znate, iluzija je ono o čemu mi znamo često pričati, da su naša vina najbolja, da smo mi pametniji od svih drugih. To je priča za malu djecu. Znate, mi imamo odlična vina sa odlikom našeg teritorija, ali drugi ne znaju da mi imamo dobra vina. Mi tu priču tek trebamo ispričati. U toj priči
glavne uloge su autohtone sorte. Tako da je plavac mali iz Dalmacije jedan obavezan predmet u onome što mi moramo odraditi. A ono što moramo odraditi zapravo izgraditi brand, ajmo reći, lik i dijelo Hrvatske kao zemlje vina, unutar koje će biti i malvazija i plavac i graševina, kao nešto po čemu će nas ljudi prepoznavati. Mi odlazimo vani, postoje pojedinačni uspjesi nekih vinarija, ali to su sve zanemarivo. Mikroni. Pazite, mi uvozimo 6 puta više vina nego što izvozimo. Da. A mi moramo, da bismo opstali u budućnosti. Dakle, neki sami proizvođači su krivi što uvoze sirovinu za ovu situaciju. Pa i trgovci, pazite, ja kad vam govorim, ne mislim ja samo na proizvođače koji će to kasnije koristiti, nego prije svega mislim na, na tu scenu. Pazite, ta situacija će se drastično pogoršati ukoliko mi ne uspijemo probiti vanjsku scenu. Mi danas imamo plan da 30% našega vina plasiramo vani u sljedećih 5 ili 6 godina. To vam je krvav posao. Nalazimo se u ovom lijepom botaničkom vrtu osnovne škole Ostrog u Kaštel Lukšiću. Želimo vam predstaviti ovaj vrt koji je naravno poznat i o njemu je bilo priloga, priča, reportaža, ali mi vam ga želimo predstaviti tijekom zime. Kao što vidite, ovaj vrt je također lijepo izgleda. S nama je ravnatelj osnovne škole, vjerujem da se ponosite ovim vrtom. Pa svakako da se ponosimo s ovim našim školskim botaničkim vrtom. Ovaj školski botanički vrt je jedinstveni primjerak ne samo u Europi nego i svijetu, da je botanički vrt u sklopu jedne odgojno obrazovne ustanove. Nema dugu povijest, relativno. Na njemu se počelo raditi 1973. i 1974. godine kad je počela gradnja i ove nove naše škole. Botanički vrt je dobio status botaničkog vrta 1986. godine, tako da, evo, 30 još nešto godina je star. Ali je. Evo, vidjeli smo da je on lijep i zanimljiv, čak i zimi. Pa lijep je u svakom trenutku, zato što u našem botaničkom vrtu ima biljaka sa svih kontinenta i svih zemalja, tako da uvijek neka biljka dolazi do izražaja shodno njezinom porijeklu iz domovine koje ona dolazi. Vidimo i zimi je lijep ovaj vrt. Ja uvijek rečem da je ovo vrt u kojem uvijek nešto cvate. Svi 12 mjeseci, što je logično, budući su biljke sa svih kontinenata, mediteranskog i subtropskog područja. Pa evo ovdje smo uz jednu kameliju, u jednom malom vrtu kamelija, a evo kao ova bijela kamelija, ona izgleda prva procvjetala, druge su sve pune pupova. Inače bih još iskoristila ovu priliku. Dobro. Da kažem da su prve kamelije u Hrvatskoj posađene u Trogirskom parku Garanjin Fanfonja. Mm-hmm. Prije puno godina, prije od onih na Opatijskoj i Riječkoj rivijeri. Kamelija inače je donesena u Europu isključivo kao ukrasna biljka. Iako je prve kamelije koje su donesene su sa ciljem da se uzgajaju kao čajevci, ona je inače čajevka, međutim klima i vrijeme u kojoj kad je to bilo nije odgovaralo, a onda su Evropljani vidjeli da ona ima iz Kine i Japana, da ima lijepi cvijet, onda su je uzgajaju je dalje kao dekorativnu ukrasnu biljku. A kao čajevka je ostala i dalje u Aziji, tamo je u stvari domovina čaja. I koriste je tamo, i za tu svrhu. Da, naravno, treba reći da ima jako puno vrsta raznih boja, veličina i tako dalje. Ovdje je jedno lijepo stablo s puno plodova, naravno. Dakle, je najljepši ukras. Dakle, vrlo lijepi ukras ovog vrta zimi je upravo ova naranča. Specifična je, to je gorka naranča, koja je od davnine, u stara vremena se koristila, njeni cvjetovi koji su jako mirisavi za proizvodnju parfema. Inače je plod ljekovit, evo danas se sve više spominje ljekovitost ove naranče i sve više se uzgaja. Kao što vidite, lijepi je ukras, a i Goethe je rekao da su naranče ko svjetiljke vrta. Ovdje smo pred afričkom perunikom. Evo sada je januar, 5. januara
danas, a ona već mjesec dana cvate. I tako će biti čitavu zimu svake godine. Inače je domovina Sjeverna Afrika i kad smo je ovdje posadili, onda sam mislila kako će zimi stradati. Međutim, evo već dugo je ovdje, nikad nije stradavala. Žao mi je što je nema u našim vrtovima, a mogu zamisliti kako bi bila divna na Splitskoj rivi uz more. Da. Znači, cijelu zimu će ovaj vrt biti lijep, upravo zbog nje. Uz ostalo. Uz ostale, naravno, uz ostale biljke. Uz ostale biljke koje nose svoje osobine i svojih krajeva dalekih. I njima je sad vrijeme proljeća i one lijepo jednostavno sada cvatu. Dakle, u vrtu sada, pored onih koje spavaju duboki san, koje su polubudne, koji tek razvijaju pupove, imamo i mnogo ovih koji su u punoj vitalnosti, u punoj cvatnja. To je ljepota botaničkog vrta. Još jedan lijepi ukras zimskog vrta, to su tamno-modri plodovi mirte. Nešto o njoj ukratko? Mirta je naša autohtona biljka, imamo je po našem priobalju. Veoma je ljekovita, od nje se prave čajevi, kineski jasmin, kao što vidite zimzelen. Čitavu zimu je u vrtu, sa uvijek mnogo cvate i naći ćemo ga u mnogim vrtovima. U mnogim vrtovima gdje služi i kao ograda, kao zelena ograda. Meni je žao što vam ne mogu ovako dočarati ovaj intenzivan miris, o čemu se radi. Dakle, kažu da je ovo miris najljepše ženskog parfema. To je takozvani himonantus ili sazanik koji cvate usred zime, kad su najveće hladnoće. Naći ćemo ga ne samo u ovom vrtu, nego i u kontinentalnim vrtovima. Odakle dolazi? Isto iz dalekih azijskih krajeva. I koriste ga u proizvodnji? Koristi se u proizvodnji mirisa. Međutim, ne znam zašto, možda kao grm nije ugledna biljka, ali nije rasprostranjena. Ali evo kao jedan kuriozitet, stvarno je, treba ga pomirisati. Isto tako jedan zimski ukras vrta, to je mahonija beali, koja je ne samo dekorativna po cvjetovima, nego i po svojim lijepim, lijepo strukturiranim listovima. Cijelu zimu je ovako divan jedan ukras. Neke biljke su čak ljepše zimi. Pa evo ovdje se kao priroda da se našalila, pa je ova sofora, pendula, evo sad za mene bar mnogo ljepša zimi nego ljeti kad ima svoje listove i svoje cvjetove, ali je potuju i daje, kao što vidite, struktura njenih grana koje izgleda kao jedno lijepo, moderno kiparsko djelo. Još biljke kao skulpture, to su juke koje su, vidite kako, u potrazi za svjetlom, miču se jedna od druge da nađu životni prostor, a time stvaraju jednu lijepu umjetničku kompoziciju. Juka je iz vrućih krajeva, podnosi sušu, zahvalna je u primorju, uvijek je zelena, a ima isto tako i vrlo lijepe cvjetove. Ovo nije tužna, ali je isto vrba. Isto je vrba, kineska vrba, koja je u punoj ljepoti upravo zimi, kad nema lista i kad se lijepo vidi struktura njenih grana, debla, njeni cvjetovi, ove rese. Iako nema još plodova, zanimljivo je vidjeti ove dvije zaštićene banane. Evo vidite, a plodovi će doći kad bude vrijeme. Ovu našu malu šetnju botaničkim vrtom tijekom zime privrećemo kraju. A evo, bilo bi prigodno sa ovom, kako je ljudi nazivaju, mimozom. To je jedna vrsta akacije, ljudi je zbog sličnosti sa pravim mimozama, tropskim, zovu mimoza. I naravno da je red da posjetu završimo sa njom. Ja bih samo želio zahvaliti se svim koji sudjeluju ne samo riječju, nego i materijalno u prvom redu našoj županiji, gospodinu Senaderu i gospođi Mariji Vuković u odjelu za ekologiju koji pomažu, pa i našem gradonačelniku gospodinu Berketu koji ima razumijevanja. I svim prijašnjim ravnateljima i budućim ravnateljima koji dolaze iza mene. Da. Isto tako, volio bi trenutno, budući da naš botanički vrt ima status botaničkog vrta, da taj status i zadrži. Da bi to mogli
napraviti. Mi moramo jednostavno jedan prostor napraviti, urediti, izgraditi za potrebe školskog botaničkog vrta u kojem mi čuvali sjemenke ovih biljaka koje jesu, razmjenjivali se, etiketirali, bilježili život tih biljaka, zajedno normalno da bi to nosioci toga programa bili naši učenici. I zato ćemo pokušati napraviti i ja ovim putem pozivam naše osnivače i županije i gospodu iz grada da nam pomognu u izradi projekata. Samo po sebi se nameće da se mora ići u tu daljnju aktivnost. Pa da, svakako. Nama je primaran odgojno obrazovni cilj ovoga našeg botaničkog vrta. Treba će vam malo veći prostor, kako to mislite riješiti? Ovako, mi u jednom sjevernom dijelu naše škole, mi imamo problema i sa školskim prostorom, zato što mi idemo u tri smjene, mi smo škola koja ima negdje oko 700 učenika i svake godine dobivamo određeni broj učenika više s obzirom da kaštela se razvijaju. Ali imamo problema s prostorom, tri smjene, vrlo zgusnuti raspored, tako da bi željeli, a da bi mogli ostati u statusu botaničkog vrta i napraviti taj prostor u sjevernom dijelu koji sad trenutno postoji, ali nije adekvatno riješen, pa se nadam da ćemo u sklopu jednog projekta kvalitetnog doći u situaciju da taj prostor uredimo za potrebe školskog botaničkog vrta. Sedmi krug natječaja za dodjelu sredstava iz IPARD programa za mjeru 101, ulaganja u poljoprivredna gospodarstva i za mjeru 103, unapređenje prerade i trženja poljoprivrednih i ribljih proizvoda, te treći krug natječaja za mjeru 302, a to je diversifikacija i razvoj ruralnih gospodarskih aktivnosti. Započeo je 2. siječnja 2012. godine, a trajat će do 29. veljače 2012. godine. Više informacija možete pronaći na web stranicama Agencije za plaćanja i Ministarstva poljoprivrede. Je li Dalmacija vino prodano ili nije? Dalmacija vino je prodano na način da je Vlada Republike Hrvatske 1.12. prošle godine donijela odluku o mogućnosti prodaje Dalmacija vina Traub International. Međutim, to se još uvijek nije dogodilo, još uvijek se nije potpisao ugovor o kupoprodaji. Radnici Dalmacija vina imaju strpljenje, ali traže odgovor kad će završiti traženje tog strpljenja. Naime, mi, s obzirom da imamo 5 neisplaćenih plaća, imamo takvu situaciju da se ljudima isključuju struje, da ljudi ne mogu platiti one osnovne račune, da naprosto stižu im ovrhe po kreditima, blokirane su im plaće, blokirani su im tekući računi. I neko treba tim radnicima dati odgovor na pitanje da li će Dalmacija vino se prodati, da li će Dalmacija vino raditi ili Dalmacija vino će nestati. Vezano za aktualnu problematiku oko prodaje Dalmacija vina kupcu Berkovicu iz Agencije za upravljanje državnom imovinom javljaju da prodaja nije upitna. Radi se konkretno ovih dana na definiranju stavaka iz ugovora, dakle njegovom finaliziranju, te on dalje ide na potpis. Tri su razloga zašto je važno pristupiti Europskoj uniji, a to su politička stabilnost, gospodarska stabilnost i mogućnost korištenja sredstava iz EU fondova, izjavila je Vesna Pusić, ministrica vanjskih i europskih poslova, na okruglom stolu u hotelu Park u organizaciji Kanala 5, dodavši još i četvrti razlog, a to je trajni mir i sloboda kretanja. Ali o našim sposobnostima u svakom slučaju ovisi naša budućnost. To mislim da su tri neposredno najvažnija razloga. Četvrti koji ovdje dodajem je jedan koji je možda bliži mojoj generaciji nego mlađim generacijama. A to je pitanje trajnog mira i pitanje slobode kretanja ljudi. Dakle, pitanje dokidanja granica. Možda mlađa generacija nema tako jaki osjećaj šta znači zid na granici, ali i nadam se da nikad neće to razumjeti u potpunosti, ali moja generacija razumije taj dio i to je, recimo, za mene jedan dodatni razlog. Da se podsjetimo, ovaj okrugli stol održao se 2 dana prije referenduma i svi nazočni afirmativno su govorili o Europskoj uniji, rekavši kako je u ovom trenutku bolje zanemariti negativne stvari kojih će također biti. Na neki način se usuglasivši kako ulaskom u Uniju neće biti bolje preko noći, jer za boljitak se moramo sami potruditi, ali nismo otok, to je bolje ući nego ostati van Unije. Na tom tragu je bilo
bila izjava poduzetnika Hrvoja Marušića koji je naglasio kako bi on bio sretan da Hrvatska može sama, no činjenica jest da nismo u stanju dobro voditi svoju državu, pa će nam evropski činovnici morati stvoriti okvire za to. Referirao se na novi zakon kojim bi se trebale konačno pokrenuti stvari oko plaćanja računa govoreći o nelikvidnosti, što je kamen oko vrata gospodarstvu koji je temelj uređenosti i opstanka jedne države. Oni bolji će otići prema zapadu, recimo liječnici ili znanstvenici. Ja se ne bojim da će neko otići, isto tako kao što će neko otići, tako će neko doći. Prema tome, ali ja bi samo malo se vratio na gospodina Jugunicu koji je rekao bitni su fondovi, bitne su te stvari. Ja opet kažem, nama je bitan pravni okvir. Ja to najviše očekujem od Europske unije iz razloga što mi u Hrvatskoj udruzi poslodavaca u Splitu imamo ovoliki, šta bi mi rekli, papira, dokumentacije, projekata koji se ne mogu realizirati zbog tromosti državne administracije na svim razinama. Znači, očekujemo da se, kao što sad se uvodi novi zakon, da će plaćanje biti obavezno u roku 60 dana. Isto tako očekujemo da činovnici na svim razinama, od lokalne do vrha vlasti, da u roku određenome, a to bi isto trebalo biti 60 dana, da su dužni donijeti rješenje, ma kako ono bilo, negativno, ali onda postoji nekakva žalba uputa o pravnom lijeku. Mi danas imamo situaciju gdje se godinama čekaju promjena planova, promjena uvjeta, mreže za visoke škole, pa se to donijelo tek sada prije par dana i sad se mogu nastaviti osnivati visoke škole. Dvije godine je bio vakum, niste mogli uopće osnovati visoku školu u Republici Hrvatskoj. Privatni fakultet ne možete osnovati dan danas u Republici Hrvatskoj. To se zakonski u Hrvatskoj ne može. Prema tome, to je ono o čemu govorimo kad se uzdamo u Europsku uniju. Da će nam postaviti takva pravila igre koje ćemo morati poštovati svi. Dakle, i poduzetnici, i radnici, i oni koji trenutno obnašaju određene funkcije koje bi trebale biti za opće dobro. O pitanjima brodogradnje i ribarstva govorio je Miro Kučić, objavivši kako više nije protiv Unije, nego je za Uniju i da više nije euroskeptik, rekavši kako nam Unija može pomoći u rješavanju krucijalnih gospodarskih pitanja, pa i ribarstva. Prisjetio se i same krivnje ribara i predstavnika ribara koji su pristali na loše rješenje oko rješavanja pitanja ZERP-a. Na upiti komentar ribara Damira Karuze Kalambere koji se osvrnuo na skupu ulaznicu koju smo platili za ulazak kao što je ZERP i druge ustupke, kao i činjenicu da ribari još uvijek ne znaju što je dogovoreno u poglavlju 13, Kučić je ponovio da će sada situaciju u ribarstvu biti lakše rješavati, dodavši kako će se putem arbitražnog suda sasvim izgledno neriješena pitanja dovesti u red i nećemo biti zakinuti. Ovih pet prsti u Dalmaciji koje imamo, a nažalost Dalmacija je po prilici slijepo crijevo Hrvatske, nažalost uvijek je bila, hvala Bogu da smo ovu cestu doveli, bar ovdje dokle smo je doveli, ali onih pet prsti, a to su brodogradnja, pomorstvo, pretovar, luke, ribarstvo i kao nadgradnja turizam, osikli smo do drugoga članka. Da bi te prste vratili natrag, čeka nas težak i krva posao. I upravo Europa nam nudi tu mogućnost da taj posao iskoristimo. Ako napravimo 100 dobrih projekata u svakom segmentu gospodarstva, pa ako ribarstvo napravi samo 3 ili 4 dobra projekta, učinili smo strašno puno. Zato mislim da ja, koji sam često sumnjao u tu Europu, a sumnjao sam reći poslije zašto, zato što je dobro poznajem i zato što sam živio na jednoj i na drugoj strani puni niz godina, zato čovjek evoluira. I ja sam evoluirao i došao do toga da nam je Europa stvarno velika šansa. Eto, ako arbitražni sud ne donese povoljnu odluku za Hrvatsku, vjerujemo da ćemo i tada čuti neko logično pojašnjenje, primjerice kako to nije dobra odluka, ali ipak nije ni toliko negativna za lijepu našu. Vjerujem da ni to nije loše, primjerice što je gorivo poskupjelo za ribare, ali za svih nas, i što naši seljaci, posebice svinjogojci i proizvođači mlijeka, zbog ogromnog uvoza nisu još uvijek spremni za EU tržište, ali i loših standarda, o čemu zapravo ranije nismo vodili računa.
Stoga će se, poštovani gledatelji, i dalje raspravljati o ovoj temi, vjerujem s razlogom, o tom za nas naravno dobrom afirmativnom priključenju. Samo da te rasprave budu objektivne, a ne isforsirane na neki način zbog priželjkivanja unificiranog pozitivnog javnog mišljenja. Jer tako je zaista bilo u kratkoj kampanji prije referenduma, kad je većina medija zajedno s političkim elitama na neki način stigmatizirala one koji drugačije misle. To su za mnoge takozvani desni, zapravo nisu to ni desni ni lijevi, nego građani Lijepe naše koji imaju pravo izreći svoj sud. Mnogi zapravo nisu izišli na referendum jer nisu imali pravu spoznaju što to zapravo znači za Lijepu našu. Tu smo zapravo, poštovani gledatelji, zakazali svi etički i profesionalno. Mediji su zbog plaćenih reklama o Europskoj uniji izbjegavali okrugle stolove u kojima se zapravo postavljaju prava pitanja, životna pitanja iz prakse u kojima nema zapravo simulacije života. Zato pohvala Kanalu 5 zbog organiziranja ovakvog jednog okruglog stola, ali i drugih gospodarskih i političkih emisija o krucijalnim pitanjima. Poštovani gledatelji, do iduće emisije, lijep pozdrav!